vozimo se u kombiju i ne mogu opisati kako smrdi. Ja. Evo, zapeli smo autobusu na Carini. Smrdi i dalje. Nije autobus, nego kombi. Evo, nakon 2 sata vožnje u krivom smjeru su nas vratili nazad ispred ofisa. Evo me, konačno sam dospija do Broda. Nakon 2-3 sata vožnje u kombiju, evo ga iza mene, u kombiju nas 40 unutra i bez klime, onako bilo je svakakvih mirisa. I evo već sljedeći dan, evo nas odmah u akciji, došao je brod sa projektnim materijalima, dakle imamo sad trenutno ship to ship cargo operaciju, evo malo pogledajte kako to izgleda kad se brod približava drugom brodu. Neki to znaju naravno jer vjerojatno na kanalu ima iskusnih pomoraca, ali naravno ima i onih koji nisu toliko iskusni, koji nisu to nikada vidjeli. A ova sljedeća naprava zove se Personnel Transfer Basket ili Billy Pew. Služi za prebacivanje ljudi sa broda na broda, može prebaciti na primjer 4 do 8 osoba. Ship to ship cargo operacije potrajale su malo dulje u noć, nastavljamo sa ukrcavanjem tereta. Sljedeće jutro se još uvijek nalazimo u Abidjan laguni, imamo pogled na laganu džunglu, izgleda ovako lijepo sa kamere, ali vjerujem da tamo na obali nije toliko lijepo. Ali naravno ljudi koji žive u ovakvim selima, u džungli, u ovakvim uvjetima, pa možda vjerovatno i ne znaju za bolje. Ostavit ću vas malo da uživate u pejzažu. I već je sljedeći dan, pilot na brodu i putujemo lagano izvan lagune kroz kanal prema otvorenome moru. Luka Abidjan je velika luka, može primiti LPG, LNG, kontejnere, tankere i ostale brodove. Dakle, velika luka za sve moguće pomorske operacije. A ovo što vidite je drill ship. Nakon 6 sati navigacije došli smo na projektnu lokaciju. Alo! Ne smijete tu navigat! Pozdrav iz Zadra! Konačno malo akcije na projektnoj lokaciji. Dakle, spuštamo cijevi na dubinu od 1340 metara dubine. A čemu te cijevi služe? Pa služe za spajanja na razne ventile koje su postavljene dolje na dnu mora i pomoću tih ventila, odnosno cijevi, transferira se nafta sa naftnih platformi, bušotina na FPSO i na FSO brodove, a sa tih brodova se prebaciva, odnosno sa FSO-a Floating Storage and Offloading se prebaciva na tanker koji dođe tu na ukrcaj. Dakle, to je jedna kompleksna operacija koja zahtjeva puno osoblja, popratnog osoblja koji će namontirati te cijevi, posložiti ih i kasnije ih spustiti naravno dolje. A dolje se operira pomoću ROV-a, odnosno Remotely Operate Vehicle. A taj Remotely Operate Vehicle je ogroman robot sa svim alatima i naravno kamerama da imate vizualnu potporu za ono što se radi na toj velikoj dubini. Ne mora biti to uvijek 1340 metara, to je konkretno ova dubina na kojoj mi radimo, ali može biti 700, 500, 800 metara. Uglavnom, na tim naftnim poljima na dnu mora postoje sustavi cjevovoda koji služe svrsi, odnosno za transfer nafte od FPSO-a, storage tankera pa na eksport tankere. A sada se vežite jer poljećemo, ovaj brod ima 2 mosta,
jedan most je okrenut prema projektnoj strani i cijela DP operacija, odnosno support projektu, se nalazi na mostu broj 1. DP operateri rade po 12 sati i namještaju brod tako da bude povoljna pozicija u odnosu na cijev koja se polaže na dno. A most broj 2 služi za konkretno čistu navigaciju. A tu su džojstici koji služe za kontrolu broda, EGDIS, radari, GMDSS, kompjuteri, sve se tu nalazi. Dakle, to je normalan most koji služi za klasičnu navigaciju. I evo, s ovim bi dijelom završio ovaj video. Nadam se da ste uživali, pa kako se kaže, click like, share and subscribe. Hvala!